Stariji narednik Maja Černik rasprostrla je satelitske snimke na stolu u operacijskom centru točno u 20 sati. Termalne oznake formirale su poznati obrazac koji je viđala već 10-ak puta tijekom misija u Afganistanu. Previše poznato da bi bilo slučajno. Linija grebena, tople točke na visinama, klasična zasjeda. 3 godine vodila je borbene operacije, prije nego što su njeni osobni podaci prestali odražavati tko je zapravo bila. Sada je formalno bila samo specijalistica za logistiku. U stvarnosti, vojnik s 3 borbene turneje i desecima potvrđenih eliminacija. Uz zid je stajao poručnik Jakub Moravski, zapovjednik tima Grom. Ruke prekrižene na prsima, pogled pun ravnodušnosti. Iza njega stajalo je 7 operatera, više usredotočenih na vlastite tablete nego na Černikove riječi. Pogledajte ovdje, rekla je mirno, klizeći prstom po karti doline u Bješčadima. Vidite te izvore topline na grebenima. Ovo postavljanje je identično s iranskim milicijskim obrascima koje sam vidjela 2019. Moravski se odmaknuo od zida i pogledao je s laganim nestrpljenjem. Gospođo narednice, specijalisti za opskrbu ne daju savjete Gromu. Iza njegovih leđa nekoliko operatera iskrivljeno se nasmiješilo. Netko je tiho dobacio. Sljedeći put neka i kuhinja da analizu bojišnice. Černik nije reagirala. Umjesto toga podijelila je zaslon na 2 dijela. Trenutni termalni podaci i arhivske snimke zasjede stare nekoliko godina. Sve se poklapalo. Visine, polja paljbe, koridori prilaska. Vidjela sam već 6 operacija koje su upale u takvu zamku, rekla je hladno. 4 su završile sa žrtvama. Moravski jednim pokretom ruke zatvorio joj je laptop. Moj tim proveo je 47 uspješnih misija u posljednjih 18 mjeseci, odgovorio je. Ne trebaju nam predavanja od nekoga tko broji kutije s municijom. U zraku se nadvila napetost. Cernik je samo kimnula glavom, sklopila mape i spremila laptop. Dok je izlazila, jedan od operatera promrmljao je. Možda sutra pitamo skladištara za zapovjedi paljbe. Smijeh je odjeknuo hodnikom. Kad su se vrata za njom zatvorila, Maja je u tišini hodala hodnicima osvjetljenim samo crvenim noćnim svjetlom. U njezinom uredu vladala je hladnoća i red. Otvorila je sef, izvadila svoju papirnatu fasciklu, onu koju više nitko nije želio vidjeti. Na prvoj stranici nalazio se certifikat borbenog kontrolora 2019. 3 turneje u Afganistanu, 187 potvrđenih eliminacija, srebrna zvijezda za Helmand. Svaki izvještaj, svaki potpis, sve autentično. Samo u službenom vojnom sustavu nije bilo traga o njoj. 4 puta podnosila je zahtjeve za ispravak podataka. 4 puta dobila je isti odgovor. Trenutni dodjeljivanje odražava kvalifikacije. U međuvremenu u dolini je čekala zasjeda. Na zaslonu računala nacrtala je plan prilaska Groma. 800 metara otvorenog terena bez zaklona. Savršena linija vatre za neprijatelja. Vrijeme kontakta 6 minuta od ulaska. Evakuacija najmanje 45. Matematika je bila nemilosrdna. Pogledala je u ormariću kutu, prema svojoj pušci HK-316 s prigušivačem, uređaju za noćno gledanje i borbenoj opremi koju je održavala u pripravnosti, iako nije imala pravo na to. Njena ruka oklijevala je samo trenutak. Propis je nalagao čekanje na zapovjedi. Iskustvo je govorilo da će u zoru 8 ljudi umrijeti ako ništa ne učini. U 03:40 rotor helikoptera prerezao je tamu nad Bješčadima. Moravskijev tim sletio je u dolinu, nesvjestan da ih svaki korak vodi ravno u vatru. Poručnik Jakub Moravski iskočio je iz Black Hawka 041. Hladan zrak Bješčada udario ga je u lice, a miris vlažne zemlje miješao se s mirisom zrakoplovnog goriva. Tim Grom se raspršio prema planu, tiho, precizno, kao u desetinama operacija ranije. Dolina se činila mirnom. Samo šum drveća i ritmično lupanje srca u taktičkim slušalicama. Potvrdi poziciju, rekao je Eho 1 Moravski preko radija. Eho 1 u pokretu. Vidljivost dobra, ništa na termalu, odgovorio je stariji mornarički narednik Kovalčik koji je išao naprijed. Prvih 400 metara sve je išlo savršeno. Previše savršeno. Moravski je osjetio kako mu se vraća samopouzdanje.
Na trenutak je čak pomislio na Černik i njene oprezne teorije. Vidjet ćeš, narednice, sustav funkcionira kako treba, promrmljao je ispod glasa. U tom trenutku Kovalčik se ukočio, podigao šaku. Zastoj. Poručnik se pomaknuo naprijed, čučnuo pored njega i pogledao kroz termalni prikaz. Iznad njih, u sjeni smreka, sjale su tople točkice. Deseci njih, protegnuti u polukrug. Moravski nije stigao izgovoriti riječ kad je nebo nad dolinom razderao prasak salve. Granate su zviždale, udarajući u kamenje i zemlju oko njih. Zasjeda, viknuo je. Operateri su pali na zemlju, uzvraćajući paljbu. Puške HK-4116 su režale kratkim rafalima, ali neprijatelj se nije video. Vatra je dolazila s 3 smjera istovremeno. Mornarički narednik Gajda dobio je u rame, pao je s krikom. Moravski ga je uhvatio za ručku prsluka i odvukao ga iza panja. Krv je isparavala na hladnom zraku. Delta, izvješće, 2 ranjenih. Oglasio se glas brodskog radiotelegrafista. Nema mogućnosti povlačenja. Pripinuti smo vatrom. Odgovor zapovjedništva stigao je nakon nekoliko sekundi iz prekidanog šuma. Helikopter za evakuaciju 45 minuta od vaše pozicije. Podrška kopna 90. Moravski je osjetio kako mu nešto steže grlo. Vidio je svoje ljude razvučene u suhom koritu rijeke, pokušavajući uzvratiti paljbu uzbrdo. Neprijateljska vatra bila je precizna, predobra za improviziranu miliciju. Osjetio je udarac u kamen pored glave, krhotina mu je rasjekla obraz. Držite liniju, riknuo je. Pucali su kratkim rafalima, ali znao je da to neće biti dovoljno. Nisu imali više od 20 minuta streljiva pri takvom intenzitetu borbe. Još jedna salva prošla je tako blizu da je osjetio vrućinu rikošetirane metka. Narednik Piotr Volski pao je pored, pogođen u nogu. Bolničar Levandovski dopuzao je do njega, previjajući ranu pod paljbom. Moravski se osvrnuo. Otvoren teren sa svih strana. Neprijatelji na visinama. Točno onako kako je Černik upozoravala. Nije htio priznati to čak ni sam sebi, ali osjećao je kako se strah pretvara u bijes na sebe, na sustav, na vlastitu aroganciju. Alfa 1 zapovjedništvu rekao je na radiju. Imamo 30 neprijatelja na dominantnim pozicijama. Potrebna nam je hitna podrška. Negativno, podrška je na putu. Zadržite poziciju. 40 minuta je predugo. Naslonio se na kamen i pogledao u termalni prikaz. Iznad smoga dima vidio je kako neprijatelji mijenjaju poziciju, pomičući se da ih okruže sa sjevera. Savršena taktika. Znali su da ćemo doći, šapnuo je. Još jedna eksplozija podigla je zemlju. Volski je zastenjao. Levandovski ga je odvukla dolje niz korito rijeke, gdje je zemlja nudila sjenu nade za zaklon. Moravski je shvatio da ako nitko ne intervenira, njegov tim neće preživjeti sljedećih 20 minuta. Tada, među tutnjavom i krikovima, čuo je nešto novo. Drugi zvuk, pojedinačni duboki pucanj, prigušen, ali prodoran. Na grebenu, jedan od teških neprijateljskih mitraljeza utihnuo je. Nakon trenutka, drugi. Što je to do vraga? Upitao je Ščepanjski, provirivši na sekundu. Moravski je podigao termalni prikaz i vidio kako jedan od neprijateljskih strijelaca pada, pogođen ravno u prsa. Još nije znao da tamo visoko iznad njih, u sjeni smreka, Maja Černik razvlači svoju HK-416 na dvonožac i počinje brojati udisaje. Vjetar je puhao sa sjevera, noseći sa sobom miris smreka i vlage. Maja Černik ležala je na rubu litice, 800 metara iznad doline. Njena puška HK-416 mirno je stajala na dvonošcu, a termalni ciljnik iscrtavao je konture silueta koje su se kretale u polutami. Duboko je udahnula. Znala je te obrazce kretanja. Nije to bila slučajnost. To nisu bili amateri, nego profesionalci, obučeni, uigrani, kretali su se u trojkama. Znali su kako zatvoriti prsten oko tima Grom. Ali ona je također znala kako ga razbiti. Pomaknula je prst na okidač. Udisaj, zadržavanje i tišina, prvi pucanj. Meta je pala u trenutku kada je podigla glavu iznad mitraljeza. Drugi, 3 sekunde kasnije, pogodio je zapovjednika boka. U dolini Moravski je pogledao prema gore.
To nije naš strijelac, rekao je tiho. Netko je tamo, na sjevernom grebenu. Jedan od operatera pokušao je nešto uočiti kroz dvogled, ali vidio je samo dim i bljeskove. Maja je ponovno napunila. Zatvarač je glatko sjeo. Kroz termalni prikaz vidjela je kako se neprijatelji povlače, zbunjeni, vatra s njihovih pozicija slabi. Na kratko, dolina je utihnula, kao da je sama planina zadržala dah. Istodobno, u operacijskoj bazi u Sanoku, kapetan Andrej Rogala promatrao je prijenos s drona. Nešto se nije poklapalo. Tko pruža tu vatrenu podršku? Upitao je tehničara za konzolom. Nemamo nikoga na toj poziciji, gospodine kapetane. Odgovorio je mladi operater, zureći u ekran. Ali pogledajte. Na monitoru se na sjevernom grebenu pojavio pojedinačni pulsirajući termalni signal. Jedan strijelac, promrmljao je Rogala, i to jebeno učinkovit. Posegnuo je za radijem. Eho komand do Alfa 1. Čujete li me Moravski? Pod teškom smo paljbom, ali netko na našoj strani eliminira neprijatelje sa sjevera. Nemamo pojma tko je. Rogala je pogledao u operativnu ploču. Nema jedinica u toj zoni, nema snajpera. Kada je zatražio podatke iz registra osoblja, sustav se na sekundu zamrznuo, a zatim prikazao jedno ime. Stariji narednik, Maja Černik, status neaktivan. Rogala je osjetio kako mu krv odmiče iz lica. Nemoguće, prošaptao je. Ona je zapravo. Maja je odmaknula kosu s čela i obrisala znoj s obrva. Ruke su joj drhtale, ne od adrenalina, već od sjećanja. Znala je taj ritam vatre, to tempo odluka. U Helmandu, u Gazniju, u Kunduzu, svugdje je izgledalo isto. Ponovno je ciljala. Na padini dvojica neprijatelja prenosila su sanduk streljiva za PKM. Udisaj, izdisaj, pucanj. Sanduk je pao, a s njim i cijela sekcija. Na radiju se oglasio Moravski. Nepoznati strijelcu, ako me čuješ, nastavi paljbu. Ti si naša jedina podrška. Nije odgovorila, nije mogla. Svaki klik radija mogao je odati njenu poziciju. Znala je da ima ograničeno vrijeme. Neprijatelj je već tražio njenu lokaciju. Pogled joj je prešao preko mentalne karte terena. Uski prolazi, kameni odsjeci, prirodne promatračnice. Birala je mete koje će usporiti njihov manevar. Neće sve pobiti odmah. Preciznost je bio njen jezik. Svaki pucanj, jedna riječ, svaki pogodak, jedna rečenica u razgovoru koji je vodila sa sudbinom. Nakon 15 minuta intenzivne vatre, neprijateljska linija se raspala. Moravski je okupio ljude i pomaknuo ih prema istočnoj šumi. Ranjeni su ukrcani na improvizirana nosila. Eho komand, ovo je Alfa 1. Krećemo prema evakuaciji. Netko tamo na sjeveru nas pokriva. Bez toga ne bismo preživjeli. Primljeno Alfa 1. Prenesite nepoznatom strijelcu naše zahvalnosti ako do njega dopre. Moravski je pogledao prema grebenu gdje su još uvijek bljeskali pojedinačni pucnji. Kad bih samo znao tko je to, promrmljao je, morat ću joj pogledati u oči i reći oprosti. Na grebenu Maja je sklopila pušku i premjestila se u sjenu šume. Znala je teren kao svoj džep. Pripremila je ovdje točke bijega za slučaj da je netko ikada bude tražio. Kad je zvuk borbe utihnuo, sjela je kraj kamena, skinula rukavice i pogledala dolje. U dolini vatra je tinjala. Na radiju se čulo samo statičko puketanje. Nakon trenutka uključila je radio na zatvorenoj frekvenciji. Njen glas bio je tih, siguran, bez emocija. Tim Alfa, čist prolaz na istok. Krećite se prema točki 17. Ja vas pokrivam. Prije nego što je Moravski stigao odgovoriti, signal je utihnuo, a u bazi u Sanoku kapetan Rogala gledao je u ekran gdje je jedna crvena točkica nestala s karte. Ona je tamo i radi to ponovno, rekao je tiho, kao onda u Helmandu. U stožeru u Sanoku vladao je kaos. Ekrani su se osvjetljavali crvenom bojom. Izvješća su stizala svake minute. Kapetan Andrej Rogala gledao je u glavni monitor, gdje je na karti pulsirao posljednji signal s Majinog odašiljača. Potvrdi to, rekao je tehničaru. Otkud taj signal? Sa sjevernog grebena, oko 800 metra iznad pozicije groma. A tko je tamo dodijeljen? Nitko, gospodine kapetane, to je isključena zona. Rogala se nagnuo, upijajući pogledom podatke. Stariji nadnarednik Maja Černik. Status neaktivna.
pristup operacijama. Natrag u pakao, promrmljala je. Tko je odobrio njezinu prisutnost u bazi? Odgovorila je tišina. Svi su znali da nitko. U dolini su se Moravski i njegovi ljudi oprezno kretali prema točki evakuacije. Sunce se dizalo nad Bješcadima, bojeći vrhove narančastom bojom. Unatoč ranama, umoru i dimu u zraku, svaki od njih osjećao je jedno, da žive samo zahvaljujući nekome tko nije imao pravo biti tamo. Zapovjedniče, javio se Šćepanjski, noseći radio. Primamo poruku iz baze. Alfa 1. Hitni povratak u sigurnu zonu. Naredba. Zanemariti sve neidentificirane prijenose. Osoba koja djeluje u sjevernom sektoru proglašena je neovlaštenom. Moravski se zaustavio. Neovlaštenom? Ponovio je. To nas je ona spasila. Naredba je naredba, gospodine poručniče. Spustio je radio, pogled mu se zabio u liniju grebena. Znao je da ako se vrati po naredbi, ostavit će je tamo samu, a ako krene protiv naredbe, prekršit će kodeks koji je bio njegov život. Zapovjedniče, tiho je rekao Kovalčik, naslonjen na pušku. Što radimo? Moravski je pogledao svoje ljude, umorne, krvave, s očima iz kojih je nestao ponos. Vratite se na točku evakuacije, naredio je. To je naredba. A vi? Idem po nju. Nisu protestirali. Svaki od njih znao je da nema smisla uvjeravati zapovjednika koji je već donio odluku. U bazi je Rogala primio novo izvješće. Moravski se odvojio od tima. Kreće se prema sjevernom grebenu, prema sjeveru. Rogala je zašutio. Do vraga, Jakub, što radiš? Posegnuo je za slušalicom. Eko, zapovjedništvo za Alfa 1. Odmah se vratite na položaj. Ponavljam, odmah se vratite. Odgovorilo mu je samo puketanje statičkog šuma. On je traži, tiho je rekao tehničar. Znam, odgovorio je Rogala. Ako se neprijatelj tamo također kreće, za pola sata imat ćemo 2 žrtve umjesto jedne. Maja Černik već je bila u pokretu. Silazila je s grebena prema južnoj šumi. Njezin je uniforma bila natopljena znojem, a puška joj je postajala sve teža. Znala je da je nakon ispaljenih toliko hitaca njezina pozicija razotkrivena. Neprijatelji će je prije ili kasnije početi tražiti. Zaustavila se kod ponora da uhvati dah. Tada je čula korake, tihe, sigurne, poznate. Znao sam da ću te pronaći, rekao je glas iza drveća. Maja se naglo okrenula, ciljajući puškom. Iz sjene je izašao Jakub Moravski, s blatom na licu i krvlju na rukavima. Došao si po izvješće ili po objašnjenja, pitala je hladno. Po tebe. Zastala je. Imaš naredbu da se vratiš. Znam, ali nemam namjeru ostaviti nekoga tko je upravo spasio moje ljude. Trenutak su šutjeli. U pozadini se čuo odjek pojedinačnih pucnjeva, ostaci borbe koji su se svakom minutom udaljavali. Prekršio si protokol, Jakub. I ti, odgovorio je. I možda upravo zato živimo. Do njihovih ušiju dopro je zvuk motora. Maja je ukočila. Dolaze, rekla je. Vjerojatno protunapad. Imaju opremu. Moravski ju je ozbiljno pogledao. Koliko imamo vremena? 15 minuta, možda i manje. Tada su se prvi put nakon mnogo godina pogledali u oči ne kao vojnici, već kao ljudi koji znaju da ih sve što su učinili sada može ubiti. Ako želimo izaći odavde, rekla je Maja, morat ćeš mi vjerovati. Već sam ti povjerovao, odgovorio je. U bazi je Rogala promatrao kako dron prenosi sliku s grebena. 2 siluete u pokretu, okružene skupinama protivnika. Pošaljite podršku, naredio je. Gospodine kapetane, helikopter za evakuaciju je još 30 minuta od cilja. To će biti najdužih 30 minuta u njihovim životima, odgovorio je Rogala, stisnuvši šaku. Na ekranu se pojavio novi signal, konvoj kamiona s naoružanjem koji se približavao. Rogala je pogledao kartu i prošaptao. Maja, Jakub, ako ne uspijete sići s tog grebena, planina će vas oboje progutati. Izlazak sunca preplavio je dolinu blijedim svjetlom. Maja i Jakub nalazili su se sada na uskoj stjenovitoj terasi nekoliko stotina metara iznad ponora. S jedne strane ponor, s druge šuma iz koje su nadirali neprijateljski ljudi. U daljini se čuo zvuk teških motora. Kolona vozila približavala se sa sjevernog grebena. Koliko ih je? Pitao je Moravski, klečeći pored kamena.
Maja je pogledala kroz dvogled. Najmanje 20, neki s PKM-om, ostali s automatskim puškama. Kreću se klasičnim uzorkom. S desnog krila će nas zaobići. Žele nas istjerati u ponor. Moravski je ugrizao usnu. Bez podrške nećemo održati položaj. Nemamo namjeru ga održavati, odgovorila je mirno. Moramo ih usporiti. Namjestila je pušku na dvonožac i počela unositi korekcije. Vjetar je promijenio smjer, a zrak je drhtao od nadolazećeg tutnja motora. Poznaješ ovaj teren? Pitao je. Svaki metar. 6 mjeseci sam ovdje vodila vježbe promatranja. Prije nego što je stigao pitati zašto nitko nije znao za to, odjeknula je prva eksplozija. Granata iz minobacača pogodila je stijenu nekoliko metara od njih, rasipajući krhotine u zrak. Maja se prilepila za zemlju, štiteći glavu. Moravski je viknuo u radio. Eko, zapovjedništvo, ovdje Alfa 1. Imamo kontakt s neprijateljskim snagama. Potrebna hitna podrška. Negativno. Alfa 1. Helikopter je još 30 km od vaše pozicije. Do vraga. Promrmljao je. Morat ćemo se sami braniti. Prve neprijateljske siluete pojavile su se u šumi. Maja je udahnula, naciljala, pucala. Jedan je pao, zatim drugi. Svaki njezin hitac bio je promišljen, precizan, gotovo mehanički. Moravski je u to vrijeme postavio obrambenu liniju, postavio klajmor u uski prolaz i razmjestio dimne granate duž stijene. Za 5 minuta će biti ovdje, rekla je, punila je pušku. Tada ćeš zatvoriti oči i brojati do 3, odgovorio je. Zašto? Jer će biti glasno. Iz šume je ispaljena serija hitaca. Kugle su udarile u kamen iznad njezine glave. Jedna joj je razderala rukav bluze, ostavljajući tanku prugu krvi. Nije se pomaknula. Moravski ju je pogledao. Još uvijek savršena. Što? Uvijek, odgovorila je s daškom osmijeha. Kad su prvi napadači dotrčali na stijenu, Moravski je aktivirao punjenja. Eksplozija je potresla greben. Udarni val bacio je neprijatelje u zrak, a jeka se odbila po cijelim bješcadima. Na trenutak se činilo da je tišina ponovno zavladala dolinom, ali onda se iz šume začuo krik. Dolazila je još jedna val, ovaj put organiziranija, s bacačem granata. Maja je duboko udahnula, ustala s koljena i počela silaziti niz stazu. Kamo ideš? Viknuo je Moravski. Moram sići niže da ih odvučem. Ako ostanemo ovdje zajedno, oboje ćemo umrijeti. Nema govora, odgovorio je, hvatajući je za ruku. Ili idemo zajedno ili nikako. Njihovi su se pogledi presjekli u dijeliću sekunde. Pogled dvojice vojnika koji znaju da će sve završiti za trenutak. U tom slučaju, pokrivaj me, rekla je tiho. Krenula je dolje, skrivajući se među stijenama. Njezini su pokreti bili tečni, precizni, kao da se stopila s krajolikom. Puška uz rame, pogled usmjeren, dah miran. Protivnici su se približavali u koloni. Maja je odabrala mjesto, točku gdje se staza sužavala na metar širine. Prva meta, hitac. Pala je, druga, treća, četvrta. Jeka njezine puške odbijala se po padinama, poput ritmičkog bubnja. Moravski, vidjevši njezine pokrete, pomaknuo se u stranu stvarajući liniju bokobrana. Svaki njegov hitac pokrivao je mrtve zone koje je Maja ostavljala. Sklad bez riječi, instinkt, poštovanje. Nakon 10 minuta borbe, dolina je gorjela u dimu i tutnjavi. Neprijateljska tijela ležala su razbacana među stijenama, a ostali su pobjegli u panici. Maja se srušila na koljena. Puška je dimila, a njezine su ruke drhtale. Moravski je dotrčao do nje i kleknuo. Jesi li dobro? Da, ali vratit će se, pogledala je nebo. Na horizontu se čuo udaljeni zvuk rotora. Helikopter, rekao je Jakub. Napokon. Maja je kimnula, ali u njezinim očima nije bilo olakšanja. Ovo nije kraj, prošaptala je. Oni se ne bore za sebe. Netko ih je poslao vamo. Moravski ju je pažljivo pogledao. Znaš nešto što nam nisi rekla, zar ne? Maja je šutjela. Vjetar je donio jeku iz doline. Jedan hladan pucanj. Netko je još bio tamo. U isto vrijeme u bazi je Rogala primio novo izvješće s drona. Imamo novi termalni signal na južnom padini, rekao je tehničar. Usamljeni strijelac. Rogala je suzio oči. Ako je to onaj kojeg mislim, onda ovaj teatar ima još jedan čin.
Helikopter je kružio nad dolinom poput grabežljivca koji si nije mogao priuštiti napad. Zvuk rotora odbijao se od stijena, a vjetar je raznosio dim nakon bitke. Maja i Jakub nalazili su se u polukrugu stijena gdje su mogli nakratko odahnuti. Njihova su lica bila crna od čađe i zemlje, a oči prazne, umorne, ali budne. Mislite li da je ovo kraj? Pitao je Moravski, brišući krv s čela. Maja je odmahnula glavom. Ne, ovi ljudi nisu došli slučajno, plaćenici. Ne. Previše su organizirani, nisu se borili kao partizani. Imali su komunikaciju, procedure, čak i formaciju. Moravski je podigao obrve. Tko onda? Netko tko je znao naš plan. Netko s pristupom internim podacima. Prije nego što je stigao odgovoriti, njezin je radio zaškripao. Tihi glas probio se kroz šum. Maja, ovdje kapetan Rogala. Slušaj pažljivo. Satelitski podaci pokazuju da protivnici koriste naše šifre. Netko iz centrale im je dao protokol prijenosa Grom. Maja je ukočila. Nemoguće. Znam što govorim. Netko u strukturi Groma infiltrirao je sustav. Ovo nije bila zasjeda. Bio je to test. Provjeravali su kako ćete reagirati. Koliko će ljudi poginuti prije nego što istina izađe na vidjelo. Moravski ju je pogledao s nevjericom. Test. Maja. Netko je želio vaš kraj, ali ti si to prekinula. Sada ćete htjeti ušutkati. Nakon trenutka prijenos je prekinut. Tišina koja je nastupila bila je teža od dima nakon bitke. Maja je ustala i pogledala Jakuba. Ako je ovo istina, onda nismo sigurni nigdje. Moramo se vratiti u bazu, rekao je s izvješćem, s dokazima. Mislite da će nam dopustiti da se vratimo? Ako je netko viši to planirao, prvo što će učiniti jest da nas onesposobi. Moravski je trenutak šutio, a zatim je kimnuo glavom. U pravu si, pa ćemo učiniti nešto drugo. Maja je pitala. Sići ćemo preko prijevoja. Znam tamo stari tunel iz rata. Možemo nestati s radara dok ne saznamo kome zapravo vjerujemo. Prije nego što su stigli krenuti, odjek još jednog pucnja prerezao je zrak. Metak je udario u stijenu odmah do njih, šaljući kaskade krhotina. Snajperist, viknula je Maja, padajući na zemlju. Moravski je podigao pušku i skliznuo za stijenu. Odakle puca? Istočni rub ima prednost u visini. Još jedan metak promašio ih je tik iznad glave. Kamen je pukao. Maja se pomaknula u stranu, prislanjajući ciljnik oku. Vidim ga daleko, nekih 700 metru, ali ovo je neobičan snajperist. Ima opremu za to. Njezin glas je zadrhtao. Ovo je naš kalibar. Moravski ju je pogledao s razumijevanjem. Dakle, netko je od naših. Prije nego što je Maja stigla naciljati, protivnik je nestao iza stijene. Tihi klik na radiju, presretnuti signal. Stariji nadnaredniče Černik, prekršili ste protokol. Cilj ste klase Alfa. Njezino srce je stalo. Glas na radiju bio je hladan, mehanički, bez emocija, ali ga je poznavala. Poručnik Radoslav Brenner, časnik koji je prije godinu dana potpisao odluku o njezinu premještaju u logistiku. To je on, prošaptala je. On je prodao kodove. Moravski je odmah shvatio i sada želi dovršiti posao. Iznad njihovih glava začuo se zvuk helikoptera, bliži, intenzivniji. Sjene su projurile padinama. Uski dol ispunio se zvukom rotora i zapovijedi u eteru. Sve kopnene jedinice. Cilj. Eliminacija dvoje dezertera. Održati radijsku tišinu. Moravski se gorko nasmiješio. Dezerteri, tako će to odigrati. Maja je napunila pušku. Neću ovdje umrijeti kao sjena u izvješću, ne nakon svega ovoga. Što radimo? Borimo se dok netko ne počne pitati zašto su se dvoje dezertera branili poljske vojnike od smrti. U bazi u Sanoku kapetan Rogala ustao je sa stolca kad se na ekranu pojavio operativni znak crveni kot. Interna čistka. Ne, prošaptao je Brenner. Ti, Kopile, stisnuo je šake i dao kratku naredbu tehničaru. Pokrenite hitni kanal. Osigurajte prijenos. Kamo, gospodine? Brennerov helikopter je lebdio nad dolinom poput crne vrane, rasipajući vrtlog prašine i kamenja. Maja i Jakub čekali su među stijenama. Svako od njih imao je posljednji spremnik, posljednji plan i posljednju nadu. Dolaze sa sjevera i istoka. Promucala je Maja,
naslanjajući pušku na rame. 10 njih plus snajper na grebenu. To je Brenner, odgovorio je Jakub s gorčinom. Uvijek se skrivao iza drugih. Na radiju je zaiskrilo. Maja Černik, poručnice Moravska, bacite oružje i javite svoje položaje. Imate 30 sekundi, onda otvaram vatru. Poznajete ga bolje od mene, rekao je Jakub. Učinit će to, nikad ne blefira. Odbrusila je, ali uvijek kasni s odlukom. Uvijek čeka da netko drugi povuče okidač. U isto vrijeme kapetan Rogala stajao je na vratima spasilačkog helikoptera koji je letio nisko iznad grebena. U slušalicama je odjeknuo glas operatera. Potvrđen domet signala Maj Černik. Udaljenost minuta, spustite se niže, zapovjedio je Rogala. Ako vidim vatru, ulazimo u liniju. Pilot je oklijevao. To je kršenje zapovjedi, gospodine kapetane. Znam, ali postoje zapovjedi koje čuvaju sustav i one koje čuvaju čovječnost. Na grebenu se Brenner pojavio iz sjene drveća, držeći snajpersku pušku AXMC s prigušivačem. Iza njega, 2 vojnika u punoj oklopnoj opremi. Černik povikao je. Nekoć si imala čast, sada imaš samo problem. Maja je podigla pogled, a vjetar joj je zamrsio kosu. U njezinim očima nije bilo straha, samo mira. Čast nije nešto što se može izgubiti. To je nešto što treba prestati razumijevati da bi je izdao. Pucanje je odjeknuo poput presude. Brennerov metak razbio je stijenu pored nje. Odgovorila je odmah, pogodivši jednog od njegovih ljudi, ravno u grlo. Moravski je bacio dimnu bombu prije nego što je prošla još jedna paljba iznad njih. Promijenili su položaj. Tišina. Zatim još jedan pucanj. Još jedan je pao. Brenner je stisnuo zube. Uvijek si morala imati zadnju riječ, zar ne? Ne zadnju, rekla je Maja s hladnim osmijehom. Samo onu pravu. U tom trenutku zvuk rotora ispunio je nebo. Rogalin helikopter uletio je u dolinu, a s njega su se rasprsnule zasljepljujuće rakete. Na zemlju, povikao je Moravski, vukući Maju za ruku. Eksplozije su osvijetlile greben, a Brenner i njegovi ljudi pali su na kamenje. Rogala je iskočio iz letjelice s puškom u rukama. Ostavi oružje, Radoslave, povikao je. Kraj je. Zapovjedništvo ima snimke tvojih prijenosa. Brenner ga je pogledao s mržnjom. Ne razumiješ, Andrzej. Sustavu je potreban neprijatelj da bi trajao. Ako ga nema, mora ga stvoriti. Rogala je podigao pušku. Ne danas. 2 pucnja odjeknula su gotovo istodobno. Eho se kotrljao po planinama. Brenner se srušio na zemlju. Njegova puška otkotrljala se po stijenama. Rogala je stajao nepomično, dimna cijev u ruci. Maja i Jakub dotrčali su. Kapetan se okrenuo prema njima s naporom. Na njegovom licu pojavila se sjena olakšanja. Dokazi su na brodu. Sve snimljeno. Istina će izaći na vidjelo. 3 dana kasnije. Varšava. Izvješće Groma Br. 472 i 3 označeno je kao tajno od posebnog značaja. U prilogu su snimke koje su dokazale prodaju kodova i sabotažu operacija od strane Brennera. Maja i Jakub oslobođeni su optužbi. Rogala je umirovljen s počastima. Međutim, za njih 3 slučaj nije završio na papiru. Na ceremoniji u bazi Grom nitko nije puno govorio. Tišina je bio njihov jezik. Znali su da će sustav preživjeti, ali barem je sada to učinio bez sramote. Maja Černik stajala je na rubu trga, gledajući u jarbol sa zastavom koja je vijorila na vjetru. Jakub je prišao bez riječi. I što sada? Upitao je. Sada se vraćam tamo gdje ne trebaju zapovjedi da bi se činilo ispravno, odgovorila je. Okrenula se i otišla. Njezini koraci zamirali su na betonu baze. Rogala ju je promatrao iz daljine. Ne nose svi junaci uniforme, rekao je tiho, ali svi junaci pamte tišinu nakon posljednjeg pucnja. Nad Bješcadima ponovno je zavladala tišina. Vjetar se pomicao po vrhovima, a sunce je izlazilo nad grebenom gdje se nekoć čuo prasak borbe. Na kamenu koji je pamtio taj dan ležala je prazna čaša s ugraviranim natpisom. Za čast onih koji su se borili u tišini, tako je završilo.